Pa evo, konkretno kad smo kod kolega, on je sa nama 3 godine. Naravno, za prvu godinu bio je za probu, druga bila je također dobra i svake godine ostvario neki stabilan rezultat. Naravno, bilo je terena gdje je bio i prvi, gdje je bio drugi, gdje je bio treći, ali nikad nije dozvolio da se nađe na začelju. Odnosno, to je hibrid koji nikad ne može da omane, što bi naš narod rekao, znači praktično sa njim nema greške. Mi smo ga nazvali proizvodnja, odnosno mašina za proizvodnju zrna, ima jako duboko zrno, ima specifičnu masu i hibrid koji dok se ne ovrše ne možemo da znamo koliko je dao, ali sigurno dobar kvalitet zrna i to je ono što privlači naše kupce. Kod naših hibrida je izuzetno dobar kvalitet i stabilan prinos. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosavjeti.rs, sajt koji nudi odgovore.